Vukšić potječe iz redova onih koji su Hrvatsku narodnu borbu održavali neprekidno, bez predaha i sustajanja. Dok još nije niknula trava na grobištima žrtava Bleiburga i Križnoga puta, hrvatska mladež ustaje protiv Jugoslavije. Zoran primjer je i slučaj jednog od večerašnjih predstavljača akademika Jelčića, koji je zbog protudržavne demonstracije iz srpnja 1945. suđen kao 14-godišnjak. I prve omladinske borbene, upravo revolucionarne skupine hrvatskih nacionalista koje je režim uspio otkriti i drakonski kazniti, što znači da je nesumnjivo bilo i onih s kojima nije mogao izići na kraj, nastaju toga istoga ljeta 1945. Naravno, to naša djeca u školama ne uče, niti će učiti sve dotle dok nije Hrvatska, nego je Evropska unija onaj cilj za koji smo spremni podnijeti svako život. I kad bismo na zemljovid ovoga dijela Europe, kao u kakvome vojnom stožeru, na mjesto nastanka i djelovanja svake od tih skupina zapali zastavicu, vidjeli bismo da te zastavice ocrtavaju područje od Subotice do Boke Kotorske i od Čakovca do Istre. A za taj bi se nepravilni četverokut, kad bi se baš htjelo, mogao naći i drugi naziv, drugačiji opis. Nije mu se teško domisliti i nije teško shvatiti da se on danas općenito smatra politički nekorektno. Bio je tih skupina priličan broj. Prije 3,5 desetljeća o 30. godišnjici osnivanja službe sigurnosti i 30. godišnjici oslobođenja Zagreba, u nakladi Sekretarijata za unutrašnje poslove grada Zagreba objavljena jedna monografija, uređena na neobičan način i u neskladu s bibliotekarskim propisima i običajima o djelovanju jednog segmenta jugoslavenskog represivno-obavještajnog sustava. U onome njezinu poglavlju koji se bavi službom državne sigurnosti i s tim u svezi s kontrarevolucionarnom i protodržavnom djelatnošću, nevoljko se priznaje, citiram: nije mogla proći ni jedna godina, a da se ne pojavi barem jedna ilegalna organizacija. Osnivane su na ustaškim načelima, a u svojim su programima imale terorizam, atentate, diverzije i, kao najblaži oblik neprijateljske djelatnosti, usmenu i pismenu propagandu. Završnici. U jednoj od takvih skupina, nastalih s obje strane najneprirodnije granice na svijetu, intelektualno se i politički formirao i Bruno Vukšić. Njegov nam je kasniji životni put poznat u grubim crtama monografija dr. Anđelka Mijatovića, koja ni ne teži tomu da dade zadnju riječ, nego u nizu važnih pojedinosti postavlja pitanja ili te poziva na raspravu, pomoći će nam da taj životni put sagledamo cjelovitije i reljefnije. Vodio je taj put od Imotske gimnazije do Zagreba, od Tuđmanova instituta za historiju radničkog pokreta Hrvatske do Tomičićeva Hrvatskog književnog lista, od pokreta sveučilištaraca do suradnje u Hrvatskom tjedniku, od progona, osuda i premlaćivanja u domovini do političke emigracije. U njoj, u emigraciji, on je, djelujući upravo kao trubar sa scene, kako glase oni Cesarićevi stihovi u čast Matošu, što su bili uklesani na njegovu pariškom grobu, za hljeb hrvatske slobode priložio je svoj glas, doista zlatan, bogat i jedan. Svojom borbom i životom od Imotske gimnazije do pariškog pločnika, Bruno Vukšić je postao upravo na smislu riječi simbol sinteze Hrvatske i Evrope. Nemajući iluzija ni o jednoj od njih, ni o Hrvatskoj, a još manje o Evropi, on svojim životom simbolički povezuje mladenačku borbenost s pragmatičnim realizmom hrvatskog proljeća, vatrenu antikomunističku tradiciju s onim malobrojnim komunistima koji su se vratili hrvatskim korijenima, ustrajan otpor domovine sa snovima i čežnjama hrvatske političke emigracije. A kada o njegovoj smrti govorimo kao o nerazjašnjenoj, onda smo svjesni da sporno može biti eventualno samo ime onoga koji je u tehničkom smislu ispalio smrtonosne hice. Ubojicu znamenite. Bruna Vukšića ubila je Jugoslavija, jugoslavenska ideja i režim koji je u to dobu utjelovljivao i bezokrizno branio. I tko je od nas, u ime Bruna Vukšića i u ime desetaka, možda stotina tisuća hrvatskih žrtava, vlastan oprostiti Jugoslaviji i jugoslavenskoj misli? Sveto nam pismo daje pravo i potiče nas pružiti drugi obraz, ali svoj drugi obraz, a ne tuđi, ne obraz svoga bližnjega, ne obraz onih koji su pali za Hrvatsku, niti obraz onih
koji se tek imaju roditi s pravom da žive u slobodnoj, neovisnoj i demokratskoj Hrvatskoj državi. Hvala vam.